Pozdrav prijatelji, danas radimo jedne ukusne mafine. U čistu zdjelu stavljamo 4 jaja, pjenasto ih miksamo. Dok miksamo, postepeno dodavamo 1 šalicu šećera, 1 vrećicu vanili šećera, 1 šalicu mlijeka, 1 šalicu ulja. Smjesi dodajemo 2 šalice brašna. U ostalih pola šalice brašna usipamo prašak za pecivo, promiješamo te usipamo u smjesu. Na kraju svih ovih sastojka možete dodavati kakao, čokoladu ili slično. U kalup za mafine složite košarice te ih punite smjesom. Smjesu stavljamo do pred vrh čašice. Također možete mafine na razne načine ukrasiti. Ja sam ih ukrasio čokoladnim kapljicama. Kada smo to napravili, mafini su spremni za u pećnicu. Stavljamo ih na prethodno ugrijanu pećnicu na 200 stupnjeva i pečemo ih 15 do 20 minuta. Ako ste odlučili stavljati voće u mafine, najbolje je da to napravite prije samog pečenja. Kada izlijete smjesu u košarice, u svakog posebno ubacite i voće. Na čisti biskvit možete dodavati razne kreme, pudinge, voće, slatko vrhnje za šlag i slično. I to je to, ljudi. Ako vam se recept svidio, možete me zapratiti. Dobar tek!